Gost večerašnje emisije Slikom na sliku je general bojnik Slobodan Praljak, pomoćnik ministra obrane Republike Hrvatske i član Komisije za vojnu suradnju Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dobro večer, general. Dobro večer. Povod za večerašnje gostovanje u našoj emisiji jesu zabrinjavajuće vijesti koje stižu o napadima muslimana na Hrvate u Bosni i Hercegovini. O čemu se događa, gdje se to događa i kolike su snage koje su umješane u te borbe? Događa se na mnogim mjestima u Republici Bosni i Hercegovinoj, odnosno na prostorima Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Najgore je tamo gdje je već dugo koncentrirana, vrlo snažna, brojčano snažna armija Bosne i Hercegovine u Zenici, gdje se već može govoriti o klasičnom zločinu i genocidu nad hrvatskim narodom. Dalje se to proteže u Vitezu, ponovno u Busovači, u Novom Travniku. Počelo je već po drugi put u Konjicu i sad ćemo vidjeti gdje će se to još nastaviti. Dobro. Kolike su snage muslimanskih armije Bosne i Hercegovine koje napadaju hrvatske položaje i Hrvate? Snage koje su, počnemo od Konjica. Da. Prije izvjesnog vremena jedinice u Konjicu koje su došle sa strane, Zukine jedinica koje su došle sa Igmana, koje na Igmanu nikad ništa nisu kvalitetno napravile protiv Srba, protiv četnika, spustile su se u Konjici i nakon užasnog napora napale su Hrvate i nakon užasnog napora mi smo uspjeli zaustaviti daljnji razvoj događaja. Da. Poslije toga je došlo do jednog sukoba između muslimana, između sebe, između Zukinih jedinica i domaćih. Tu valja napomenuti da je u prvom momentu su zapovjednici nižih postrojbi odbili zapovjed da krenu prema Hrvatima i poslije ovog incidenta Zukine jedinice su se povukle prema Konjicu. Sad je to drugi put, ali o tom ću još nešto reći kasnije. Da. Dakle, ja ne znam da li je točna informacija, ali ja sam to čuo, da je negdje oko 25 do 30 tisuća ljudi koji su tamo, dakle u sukobima, napadima na Hrvate, a nisu recimo tamo gdje bi trebale biti, kod Srebrenice primjerice. Mjesecima. Da. Mjesecima već upozoravamo, odnosno ukazujemo na činjenicu cjelokupnom vodstvu muslimanskog naroda u Bosni i Hercegovini da se događa nešto što se može postaviti nekoliko pitanja. Dakle, neke klasične alogičnosti u vojnom pogledu. A to je da su se armija Bosne i Hercegovina raspodijelila u gradovima Zenica, Vakuf, Bugojno, Travnik, Novi Travnik, Jablanica i Konjic u broju od 25 do 30 tisuća. Pitanje vojno glasi zašto toliki broj ljudi na prostorima na kojima crte uglavnom drže Hrvati, otprilike 85%, s kojom svrhom su tu i zašto i s kojim razlogom ne idu prema Cerskoj i Srebrenici ili prema Goraždu ili prema Gradačcu. Drugim riječima, ja zapravo sam skupa sa suradnicima dole, a i ovdje se traži odgovor, bilo da pitamo muslimane ili Hrvate ili neke političke čelnike nekih stranaka, kako se može odgovoriti na pitanje da takva silna, brojčano silna, da se razumijemo, armija stoji na prostorima i da 90% tih ljudi nikad četnika u životu nije vidjelo. Tko je dao takvu zapovjed, zašto se tako razmještaju, koji su njihovi vojni, a koji ih politički ciljevi pokrivaju. Da. Kako u tom kontekstu promatrati noćašnji sporazum Mladića i Halilovića o povlačenju vojnika armije Bosne i Hercegovine iz Srebrenice? Ne znam. Oni koji bi trebali dati na to odgovor klasičan, jasan, mogli bi se pitati ovako. Koji je to prostor pod zapovjedništvom Sefera Halilovića oslobođen? Gdje su to izvršen proboj prema četnicima, da li je obranjena Cerska, da li je obranjena Srebrenica, koja satnija je upućena prema Srebrenici iz tog regiona? Satnija. Pitanje se može postaviti zašto su te jedinice tu raspoređene. Odgovor na pitanje može glasiti tako čiji politički i kakav je politički cilj da recimo u 2 navrata zapovjednik Hrvatskog vijeća obrane, brigadni general Milivoj Petković dolazi u Sarajevo, a da se pritom nijedan put, na stranu to što se Sefer Halilović neće sastati sa Mladićem, ali se on ne sastane ni sa Petkovićem. Takovih pitanja ima jako mnogo i bilo bi dobro da ih netko kvalitetno i precizno analizira. Mi ih ovdje samo možemo naznačiti.
Drugim riječima, postojala je osnovna teza na koju smo ukazivali, a to je da postoji, da se iz dakle ovakvih postavljenih pitanja i odgovora koji se na njih može dati, može ići prema zaključku da određene snage u armiji Bosne i Hercegovine, a vjerojatno i političkom rukovodstvu koje onda to rukovodi, imaju želju da odvedu jedan dio Bosne i Hercegovine prema Saveznoj Republici Jugoslaviji. Kako je to nemoguće napraviti uz srpske zločine nad muslimanskim stanovništvom, onda se može samo to tako napraviti da se izazove sukob sa Hrvatima, pa se onda i hrvatski narod, odnosno njegova vojska, izjednači sa četnicima po sistemu propagande, svejedno vam je da li ćete sa četnicima ili sa ustašama. Da se pritom zaboravlja sve ono što su i Hrvatsko vijeće obrane gradeći cestu spasa preko, pomažući na sve moguće načine, obranivši u početku kompletan prostor i time davši šansu da se armija Bosne i Hercegovine uopće formira, ti ljudi na to niti mogu dati, niti daju odgovora i stalno iznova neviđenom propagandom govore da zapravo mi želimo napraviti i bilo veliku Hrvatsku, bilo Herceg Bosnu pretvoriti u državu i tome slično i tako dalje. Jedino ne daju jednostavne odgovore zašto se Sefer Halilović tako brzo dogovara s Mladićem, a zašto nikad nije došao na prostore bilo kojeg dijela Hrvatske zajednice Herceg Bosna, niti pogledao tu vojsku i zašto njegovi zapovjednici rade to što rade. Ovo kad govorite o tome da se pokušava dakle izjednačiti iz te perspektive srpsku stranu i hrvatsku stranu, zanimljivo je da je danas u večerašnjem dnevniku televizije Beograda objavljena jedna izjava generala Ratka Mladića koji govori zapravo vrlo slično ovim tezama koje ste vi sad iznijeli. Samo da vidimo to. Mi nećemo ni pred kakvim pritiscima popustiti. Mi od svojih ciljeva odustati nećemo, tim prije što je i novije događanje potvrdilo da je i Hrvatska i HVO i muslimanska strana potpisala Vance-Owenov plan i zaklinjala se da je to jedino rješenje, a sad su se sukobili u čitavoj centralnoj Bosni i ja bih rekao i na čitavom toku Neretve. Od Konjica pa do Čapljine. Što govori da je samo Srebrenica jedan bio medijski povod, jedna možda tačka koja je trebala da odigra ulogu pozorišta za celu planetu. Da bi se i dalje Srbi satanizovali, a da privuče pažnju i da maskira ono što se događa u 13, 14, evo noćas i Zenica je u totalnom ratu, muslimani i Hrvati se tamo tuku, da bi se maskirala namjera oni koji su programirali da se stvori velika Hrvatska, da se odvrati pažnja od toga i da se izvrši genocid sada i nad muslimanskim, a ne samo nad srpskim narodom. Evo dakle, to je ta izjava. Možemo li čuti komentar? Mladić kaže da se izvrši genocid nad muslimanskim narodom. Da. Mladić govori o genocidu nad muslimanskim narodom od strane Hrvatskog vijeća obrane kad se zna koliko muslimanskog naroda živi u Hrvatskoj, kad se zna koliko je muslimanskog naroda pobjeglo pred srpskim terorom u one dijelove Bosne i Hercegovine koje je prije svega, iznad svega obranilo Hrvatsko vijeće obrane. No, ako se sjećate izjava nekih zapovjednika armije Bosne i Hercegovine o tome što je i tko je temeljni narod, koji je tako olako prošao u političkim krugovima i u Hrvatskoj, nekim političkim krugovima. Kad se sjećate izjava njihovih zapovjednika po Slobodnoj Dalmaciji i ostalom da gospodin Izetbegović može potpisati Vance-Owenov plan kako god hoće, a da oni od toga ništa priznat neće i da inzistiraju i da će se boriti za cjelovitu, unitarnu Bosnu i Hercegovinu, da ne nabrajamo te pojmove, onda vam je jasno zapravo koji su politički ciljevi cijele ove akcije koja je vrlo isplanirana i gdje sudjeluju prevelike vojne formacije da bi bilo govora o bilo kakvom slučaju. Gledajte, poslije prvog sukoba u Konjicu došao je dole gospodin dr. Safet Čibo. Mahao je na njihovoj internoj televiziji s papirom da ga je poslao gospodin Izetbegović osobno. Na njihovoj internoj televiziji na pitanje o tome da li se gradovi, a on je trebao biti predsjednik njihovog ratnog predsjedništva za općine Konjic, Jablanica i Prozor, da li se može govoriti da su one u provinciji Mostarskoj, rekao je da nema nikakvih provincija, da su to gluposti i tako dalje. Na pitanje na radiju koje ću vam sad pročitati, a to je da li
u Bosni i Hercegovini žive više naroda, ono govori u Bosni i Hercegovini živi samo jedan narod, to su Bosanci. I to Bosanci islamske, pravoslavne i katoličke vjeroispovijesti. Mi se ponovo vraćamo na problem da Hrvati ne žele živjeti u Bosni i Hercegovini koja će biti slična Jugoslaviji. Drugim riječima, da ovi koji govore o temeljnom narodu, koji negiraju nacionalnost, odnosno narodnost Hrvata na onim područjima, zapravo hoće Jugoslaviju kakvu je Hrvatska imala dok je u njoj živjela. Ne možemo na to pristati. Nema govora o tome, mi tamo želimo živjeti samo ravnopravno s ostalima. Hrvatski narod ne želi dole uzeti ničije tuđe, niti staviti bilo koga u drugi red, niti se radi o bilo kakvim napadima Hrvatskog vijeća obrane na muslimane. Radi se, nažalost, o obrnutim stvarima. Da. Vrlo se često HVO optužuje da zaustavlja konvoje koje bi trebali pomagati armiji Bosne i Hercegovine. To je laž. Mi smo u nekoliko navrata zaustavljali dijelove konvoja iz vrlo jednostavnog razloga jer se to pretvorilo u šverc. I to šverc oružja. Šverc oružja onih ljudi koji su ovdje pokušavali preko novaca kupovati od lopova koji bi se domogli bilo da negdje nešto ukradu ili kupe od onih nesavjesnih vojnika Hrvatske vojske i to su htjeli švercati. Nikad dole nije zaustavljen ni jedan humanitarni konvoj da bi bio zaustavljen iz bilo kakvog razloga pritiska prema dole. Mi smo puštali konvoje i onda kad 40 dana Busovača nije dobila ništa za jesti. Upravo zbog toga da bi pokazali da nismo i ne želimo izazvati sukob sa muslimanima. To što smo htjeli spriječiti šverc, to što smo htjeli spriječiti lopove, to je već drugi par postola i u tom pogledu odbijamo. Ja u ime Hrvatskog vijeća obrane, kojeg evo mogu ovako reći, odbijam svaki razgovor o tome. Dobro, i na kraju da još vidimo samo ponašanje i ulogu Hrvatske u svemu što se sad događa dolje. Dakle, vrlo je teško sad prepustiti ljude u Herceg Bosni na milost i nemilost. Prije konačnog odgovora o tome, ja bih vas još samo napomenuo jednu stvar. Kod razgovora o problemima koji se tiču u Bosni i Hercegovini, mi smo uvijek govorili ovako. Zašto nema problema u Tuzli? Hrvatsko vijeće obrane je zapovjedilo svojim jedinicama, svojim brigadama u Tuzli da se stave, kako oni vele, potčine pod zapovjedništvo armije Bosne i Hercegovine. Operativno. Ti momci nose oznake Hrvatskog vijeća obrane, kao što smo mi to tražili da i armija Bosne i Hercegovine nosi svoje oznake, ali da se u operativnom smislu potčini pod zapovjedništvo. To nije ništa ružno, to je naprosto vojno uredno. Nema problema u Tuzli. Nema problema u Gradačcu. Nema problema u Goraždu. Nema problema u Usori. Ima problema tamo gdje su poslani neki ljudi sa strane sa vrlo jasnim, određenim, precizno definiranim stavovima kako trebaju voditi igru da se ovako nešto što se sad događa i dogodi. Hrvati su zadovoljni Vensovenovom planom i ništa ne žele nego njegovu provedbu. To je od početka jasno. Hrvatska zajednica Herceg Bosna donijela je sve akte kao privremeno rješenje iz jednostavnog razloga što nije funkcionirala bosanska država. Država Bosna i Hercegovina je priznata, ali nije funkcionirala. Zbog tog razloga trebalo je ustrojiti neke stvari da može funkcionirati koliko toliko normalan život. Što se tiče onoga zbog čega ja jesam ovdje, jeste činjenica da ja trebam reći i da ću reći da Hrvatska neće ostaviti na cjedilu hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, neće dopustiti da ga masakriraju i ubijaju oni koji zagovaraju još uvijek opcije na koje mi nećemo pristati. Da kažem da naša opcija dole je sasvim jednostavna, jedan od 3 konstitutivna naroda s pravom na život dostojan jednog naroda, ravnopravan, ničim ograničen, osim onim da mi ne želimo nikoga drugog ograničiti u pravima onim koje mi imamo. Ne želimo biti drugi red, više nikad i nigdje, i u tom pogledu Hrvatska će sasvim sigurno pružiti dostatnu, dovoljnu pomoć, a mi imamo snage da obranimo i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i teritoriji koji je uvjetno rečeno Vensovenovim planom njemu dodijeljen.
Hvala vam, generale Pravić. Hvala vama.